U 12. stoljeću u Francuskoj je počela kružiti čarobna priča. Pripovijedali su je trubaduri i pjesnici, zapisali pisari. Bila je to epska priča o viteštvu i pustolovini. Bila je to priča o mladom čovjeku Persifalu i njegovoj potrazi za magičnim kaležom. Taj neprocjenjiv predmet bio je okružen opasnostima, ali bi zato onima koji bi spoznali njegove tajne podario božansku milost, moć iscjeljivanja i sreću. Ovo je priča o toj legendi, o snovima koji su je stvorili, snovima koje je nadahnula i dvojici ljudi na čije je živote utjecala. To je priča o tankoj granici između božanskog nadahnuća i stvarnog užasa. To je priča o potrazi za najvećim blagom. Priča o najvećoj obsesiji. Potrazi za svetim gralom. Potrazi za svetim gralom. Misterija za misterijom. To je priroda grala. Prvi pisac priče napisao je da je gral pladanj koji magično stvara hranu. Drugi piše da se radi o svjetlećem kamenu. Tek su u kasnije doba ljudi počeli vjerovati da je to posuda u kojoj se nalazila Kristova krv. Jedino što se sa sigurnošću može reći o gralu je to da se radi o posudi, mističnom spremniku prožetom značenjem i moći. Možda je to razlog zbog kojeg su ljudi bili tako opsjednuti njime. Gral je najveća enigma. Sve verzije priče se slažu oko jednog. Može ga držati jedino junak čistoga srca, koji je okajao svoje grijehe. Jedini način da se spozna prava snaga Svetoga Grala jest da se shvati doba kojega je on proizvod. Ne znamo ni za jednu osobu iz 12. stoljeća koja je vjerovala da je Sveti Gral stvarno postojao. Ali znamo da je to bilo doba potraga, križarskih kampanja oslobađanja Svete zemlje od Islama, potrage za izgubljenim relikvijama, potrage za čašću i iskupljenjem. Iz svih tih stvarnih potraga nastao je mit o Svetom Gralu. Centralna osoba burnog doba iz kojeg je izniknula priča o gralu, veliki je križar, veliki vitez srednje vjekovne Europe, Richard I, kralj Engleske i Francuske, Richard Lavljeg srca. Richard je rođen 1158. godine kao sin Henrika II. Od Engleske i Eleonore od Akvitanije. Trebao je naslijediti Anžuvinsko carstvo, Englesku i veći dio zapadne Francuske. Richard je bio Francuz do srži. Tijekom života pisao je pjesme na francuskom i provansalskom. Zbijao je šale na latinskom. Ali gotovo da nije znao niti jednu jedinu riječ engleskog. Odrastao je u dvorcima svoje majke u Francuskoj, okružen njezinim svijetom dvorske profinjenosti. Bio je njezin omiljeni sin. Prihvatio je vrijednosti koje je ona najviše cijenila, umjetnost, čast i viteštvo.
Mješteštvo. Ideja o hrabrom vitezu ratniku na svetom zadatku bila je obsesija njegovog doba. Njezina pravila nadahnula su i legende o Graalu i Richardovu stvarnu potragu. I to u tolikoj mjeri da je na kraju izgledalo da njegov život oponaša umjetnost. Prepletanje Richardovog života i legende o Graalu počelo je čudnom slučajnošću. Prvu legendu o Graalu napisao je pjesnik koji je pohodio dvorce Richardove mladosti. Zvao se Chrétien. Chrétien je napisao epsku pustolovinu o divljem dječaku Persifalu koji traži božansko blago, koje naziva Graalom. Kroz poteškoće s kojima se susreće i konačno okajanje grijeha, Persifal uči lekcije viteštva i postaje pravi vitez. Potraga za viteštvom bila je i Richardova potraga. Počelo je rano. godine, u svojoj 21. godini, Richard je preuzeo zapovjedništvo nad kontingentom trupa i poveo ih u opsadu teško utvrđenog francuskog grada Tailburga, u koji su se povukle snage pobunjenog baruna. Gotovo samoubilačkom hrabrošću i briljantnim taktikama Richard je osvojio grad. Pobio je mnoge njegove stanovnike i uništio Tailburg kamen po kamen. Time je stekao ugled jednog od najstrašnijih vitezova ratnika svoga doba. Taj ga je ugled pratio cijeli život. Uskoro je zaradio i drukčije uglede. 1183. godine bijesni lokalni baruni tvrdili su da im je otimao žene i kćeri. Iskorištavao ih i onda ih davao vojnicima da budu njihove kure. Priznao je barem jedno nezakonito dijete, a vjerojatno ih je bilo još. Jasno je da je Richard imao grijehe koje je trebalo okajati. Unatoč svemu, možda je događaj koji je na kraju potaknuo njegovu misiju bio gorak raspad njegove obitelji. Njegovi su se roditelji razdvojili 1167. Zasićena muževom nevjerom, Eleonora se povukla u Francusku sa svojim sinovima. Henrik je postao uvjeren i ispalo je da je imao pravo da Eleonora okreće njegove sinove protiv njega. Henrik nikada nije pristajao na polovična rješenja pa ju je zatočio. Richarda je to prvo uzrujalo, a onda razbjesnilo. Udružio se s očevim neprijateljima i započeo otvorenu pobunu. Izbio je rat. Vojske oca i sina sukobile su se u sjevernoj Francuskoj. Starac je već bio bolestan i nije mogao voditi kampanju. Njegova je vojska uništena. Richard je natjerao svog oca na ponižavajuću predaju. Henrik je uskoro nakon toga umro.
1189. godine u tim teškim okolnostima Richard postaje kralj Engleske, zemlje koju nije volio, koju je jedva poznavao i za koju uopće nije bio zainteresiran. Budući da je praktički ubio svoga oca, Richarda je obuzela tuga i duboka svijest o vlastitim moralnim neuspjesima. Bio je sklon napadima žestokog kajanja. Ne čudi što je Richard tada dobio još jedan. Skinuo se do struka i javno se izbičevao, priznajući svoje brojne grijehe. I napravio je to velikom poniznošću i iskrenim kajanjem. Richard se prisjetio brojnih zločina koje je počinio. Odrekao se svojih grijeha i zatražio od prisutnih biskupa da mu daju božansku pokoru. Benedict de Peterborough. Uvjeren sam da je Richard bio iskreno zabrinut zbog svojih grijeha. Bilo je to doba u kojemu je ljude privlačila pobožnost. To naravno ne znači da su se ljudi u 12. stoljeću ponašali bolje od ljudi u 20. i 21. stoljeću. Razlika je u tome što je njih njihovo ponašanje zabrinjavalo. Moramo shvatiti da se radi o svijetu u kojemu su ljudi mogli počiniti vrlo brutalna djela, a ipak biti pobožni. Koncept pobožnog nasilja je stvaran i bez njega križarski ratovi nemaju nikakvog smisla. Viteška potraga za čistoćom, koja je tako lijepo opisana u legendi o Graalu, u stvarnosti je kulminirala u križarskim ratovima koji su obilježili Richardovo doba. On je bio stvoren za rat. Bio je divlja, hrabra i nasilna ličnost, ali i osoba koja očajnički traži iskupljenje. Na Richardovu sreću pripremao se križarski rat. U 1187. kada je Richard u svojoj 29. godini trebao biti okrunjen za kralja Engleske, muslimanske snage vojskovođe Saladina osvojile su kršćansko kraljevstvo Jeruzalem. Izgubljene su dvije najvrijednije relikvije kršćanstva. Sveti grob i dijelić križa na koji je razapet Isus. Te su relikvije bile pokretačka snaga srednjovjekovnog kršćanstva. Njihov je gubitak bio težak udarac za vjernike iz Europe. Spilja u kojoj je bilo izloženo Isusovo mrtvo tijelo i iz koje je uskrsnuo, drvom iz koje je tijekom raspinjanja tekla Kristova krv, bili su izgubljeni. Tema potrage u legendi o Graalu, potrage za nečim što je izgubljeno, čini mi se da je barem dijelom nadahnuta ovim velikim gubitkom koje je kršćanstvo pretrpjelo 1187. Legenda o Svetom Graalu je veliki mit križarskih ratova. Persifalova potraga za Svetim Graalom, poput Richardove misije vraćanja relikvija Svete zemlje, u stvari je potraga za izgubljenom vezom s Bogom. Persifal luta u svojim viteškim pustolovinama dok ne naiđe na kralja ribara, čuvara Graala, koji pati od misteriozne, vrlo bolne rane. Može je izliječiti jedino mladi junak čistog srca, koji ga upita, komu Graal služi. Kralj poziva Persifala u svoj dvorac da se najede, odmori i ako bude sreće, pita ga pitanje o Graalu. Te večeri, dok bezazleni mladi vitez večera,
ispred njegovog stola prođe čudna povorka. Na njezinu kraju nalazi se djevojka koja nosi misterioznu svjetleću posudu. Persifal samo gleda, ali ništa ne kaže. Idućeg dana, kada se probudi, dvorac je napušten. Tek kasnije, tijekom svojih putovanja, sazna kakvu je pogrešku napravio. Dopušteno mu je da ugleda najtajanstveniji i najtraženiji predmet u svemiru, a on je ostao zapanjen. Da je postavio pitanje, Gral bi mu podario sve svoje blagodati, a patnje kralja ribara bi završile. Persifal godinama luta, srameći se zbog svoje šutnje. Radi viteška djela, ali nijednoga od njih ne dovodi bliže Gralu i obećanju božanske milosti. Sve zaboravlja i posvećuje se ratovanju. Upravo je to bio položaj Richarda 1190. godine, kada se uputio u svetu zemlju u treći križarski rat. Poput svih križara, i on je želio vratiti izgubljene kršćanske relikvije i time zaslužiti oprost grijeha, koji je bio obećan svim križarima još od prvog križarskog rata, 100 godina ranije. O veliki vojniče, čovječe rata, sada imaš povod za koji se možeš boriti, a da ne ugroziš svoju dušu. Povod za koji je veličanstveno pobijediti, a gubitkom se samo može dobiti. Nudim ti odličnu pogodbu. Ponesi znak križa. U tom će ti trenutku biti oprošteni svi grijesi koje pokajnički priznaš. Cijena nije visoka, a zaslužit ćeš kraljevstvo nebesko. Bernard od Clairvaux. Ubiti nevjernike i poginuti u borbi za Jeruzalem značilo je zaslužiti počasno mjesto na sudnji dan, na koji će se nebeski Jeruzalem sa svojim zidovima od jaspisa i vratima od bisera spustiti na zemlju. Moramo pretpostaviti da su to bile Richardove misli kada je odlučio krenuti u svetu zemlju. Richardu je trebala gotovo godina dana da dođe do svete zemlje, kopnom kroz Francusku i uz obale Sredozemlja. Kada Richard napokon došao u Palestinu 1191. uvidio je da ga je ugled hrabrog, impulzivnog čovjeka i briljantnog stratega preduhitrila. Karizma novoga kralja Engleske bila je na vrhuncu. Odmah je preuzeo vodstvo nad kaotičnim snagama europskih križara koje je tamo zatekao i od njih napravio zadivljujuću vojsku. Mjeseca nakon dolaska, Richard je od Saladinovih snaga preoteo vitalnu luku Akre i zarobio nekoliko tisuća saracenskih branitelja. Richard je započeo dugotrajne pregovore sa Saladinom o formalnoj predaji muslimanskih snaga Akre. U zamjenu za povratak muslimanskih zarobljenika, od Saladina je tražio novac i relikviju, dijelić Kristovog križa.
Saladin je shvatio da je relikvija njegova najbolja karta. Stalno je obećavao da će je vratiti, ali to nikada nije učinio. Napokon, u očaju, Richard je pokazao koliko stvarno može biti okrutan. Dao je pogubiti zarobljenike, jednog po jednog, pred očima Saladinovih snaga. Bilo ih je više od 2000. Je li to bilo pravo značenje viteštva? Činilo se da treći križarski rat degenerira u brutalno, krvavo i besmisleno gubljenje vremena. Richard je čitavu sljedeću godinu bezuspješno pokušavao osloboditi Jeruzalem. Saladinove snage su mu stalno odoljevale. Što je još gore, kako su pohlepa i frustracija rasle, križari su se počeli međusobno svađati. Richard se razbolio i prepustio očaju. Nije primio pričest od smrti oca jer je bio uvjeren da je ne zaslužuje. Čast, iskupljenje i milost nije bilo ničega što je križarski rat obećao. Činilo se da je Richardova potraga, baš poput potrage Persifala iz Legende o Gralu, propala na svim frontovima. Priča naravno ima sretan svršetak koji otkriva pravo značenje potrage. Nakon godina lutanja, umoran i očajan, Persifal susreće pustinjaka koji ga prima u svoj dom. On Persifalu objašnjava da se Gral ne može pronaći u vanjskom svijetu, već da se nalazi u našoj duši. Jedino čisto srce, koje se istinski pokajalo za svoje grijehe, može razotkriti tajne Grala. On je u stvari simbol Krista, simbol Euharistije i simbol božanske milosti. Persifal meditira, moli se, odriče se svijeta i pročišćava svoju dušu. Na kraju ga ponovno pozivaju u dvorac Grala i ovaj put on postavlja pitanje. Kralj ribar je izliječen. Sve su nepravde ispravljene, a Persifal postaje čuvar Grala. Svršetak Richardove priče, poput onog svih istinitih priča, nije jednostavan kao svršetak mita. Kada je uvidio da njegova misija u svetoj zemlji nigdje ne vodi, i Richard je čuo priče o pustinjaku koji je godinama živio u spilji, i za kojega se govorilo da ima dar proricanja. Richard ga je posjetio. Pustinjak je rekao Richardu da nikada neće osvojiti Jeruzalem, jer nije pravo vrijeme za to. A potom je posegnuo ispod kamenja u pozadini spilje. Rekao Richardu da je to djelić Isusovog križa i dao mu ga. Richard je bio ganut. Ostao je s pustinjakom 7 dana, nakon čega je starac preminuo. U roku nekoliko mjeseci, Richard je digao ruke od rata. Vratio se u Francusku i nastavio se baviti politikom svog kraljevstva. Je li ga kao Persifala pročistila potraga? To je nemoguće reći. 7 godina kasnije, u još jednoj bici s pobunjenim plemićem, strijela ga je pogodila u rame. Razvila se gangrena. Postalo je jasno da Richard neće preživjeti. Poslao je poruke brojnim neprijateljima koje je stekao svojim brutalnim ponašanjem, u kojima ih moli da mu oproste.
napokon se pričestio i 6. travnja 1199. umro, pomiren sa sobom, u 41. godini. Richarda je oplakivala cijela Europa. U Engleskoj je postao nacionalni junak, iako je tamo proveo ukupno 6 mjeseci svoga života. Legenda o Richardu lavljeg srca rasla je. U isto to vrijeme i istom brzinom, Europom su se širile i legende o Svetom Graalu. U vrijeme Richardove smrti, jedan je njemački pjesnik počeo pisati možda najbolju legendu o Graalu ikada napisanu. Zvao se Wolfram von Eschenbach. Svoju je priču nazvao Parzival, njemačka riječ za Persifala. Za razliku od ostalih legendi o Graalu, njegova je predstavljala protest protiv križarskih ratova. Njegov Parzival ima brata muslimana. Parzivalova potraga za Graalom ujedno je i potraga za davno izgubljenim bratom. Wolframova je priča himna vjerskoj toleranciji između kršćana i muslimana. Čistoća koju zahtjeva njegov Graal je čistoća duha ispunjenog ljubavlju. Nažalost, ona nije bila u duhu njegova vremena. Širenje legendi o Graalu u 13. stoljeću poklapalo se sa širenjem vjerske netolerancije i političke represije u Europi. Zašto? To je vrlo jednostavno. Pustolovnim pričama koje su služile zabavi, ali ne nevinoj zabavi, crkva je mobilizirala kršćanske vitezove da brane vjeru od svih njezinih neprijatelja, nevjernika, židova, heretika. Uskoro su europski židovi i heretici postali mete križarskog pohoda. Sveti Graal postao je i njihov simbol. Međutim, njima nije predstavljao Wolframovu čistoću duha ispunjenog ljubavlju, već čistoću rasnog i vjerskog čišćenja. Posijano je sjeme inkvizicije. Za sveti je rat, bio on islamski sveti rat ili kršćanski sveti rat, karakteristično da se na kraju neizbježno okrene protiv društva koje ga vodi. Apsolutno je neizbježno da će ljudi prije ili kasnije zaključiti da ne mogu pobijediti vanjskog neprijatelja dok se društvo kojeg su članovi ne pročisti i ne postane vjerski uniformno i tako se okrene samo protiv sebe. Pokušaj Europe da provede čistku doveo je do kobnog događaja koji se zbio na zemlji Katara, miroljubive kršćanske sekte koja je živjela na jugu Francuske. Njihova citadela bila je utvrda Montségur, smještena u podnožju Pirineja. 1244. godine, po naredbi crkve, opsjeli su je križari. 29. ožujka njezini su se stanovnici predali. Masovno su spaljeni na lomačama nove kršćanske ortodoksnosti. Gotovo 700 godina kasnije, 1931. mladi je čovjek proučavao ruševine Montségura u potrazi za tragovima koji bi mu pomogli da razumije zaboravljeni život Katara. Otto Rahn traži Sveti Graal. Njegova potraga odvija se tankom granicom između nadahnuća i noćne more. Sudbine zajedničke svima onima koji traže Graal. Ja mislim da je Otto Rahn bio veliki sanjar, veliki romantičar koji je imao ideale, ali kojega je izgleda pregazila povijest.
Otto Rahn bio je pisac i povjesničar. U gradić Montsegur došao je u jesen 1931. godine. Bio je Nijemac, ali je tečno govorio francuski. Bio je otvoren, pun energije i uskoro je stekao prijatelje među stanovnicima. Jasno je da je već otprije dobro poznavao povijest tog područja. Sada se zaljubio u nju. Tjednima je proučavao uništenu tvrđavu i planinario po okolnom podnožju Pirineja. Bio je to dobrodošao odmor od teškog života koji je vodio u Njemačkoj. Otto, ljubazan i osjetljiv čovjek, preživio je depresiju koja ga je okrutno obilježila. Njemačka njegovog djetinjstva bila je slomljena i ponižena nakon Prvog svjetskog rata. Depresija 1928. dovela ju je do ruba propasti. 2 milijuna Njemaca izgubilo je posao. Izbili su izgredi i nemiri, a do 1930. broj nezaposlenih narastao je na 16 milijuna. Najteže je bilo mladim ljudima, studentima i intelektualcima poput Otta. Otto je napustio studij i uskoro se našao u neimaštini. Što je bilo još gore za njega, Otto je bio homoseksualac, što je u Njemačkoj 1920. značilo da je morao skrivati velik dio svoga života. Bez obzira na cijenu, Otto je odlučio nastaviti svoje istraživanje i postati pisac. Utjecaj ovoga sloma bio je taj da je počeo živjeti u nadi da će uspjeti kao pisac. Otišao je u Ženevu, u Švicarskoj, gdje je poučavanjem jezika jedva zarađivao dovoljno za bijedan život u negrijanoj sobi bez tekuće vode. Ali u isto to vrijeme marljivo je pisao o inkviziciji, križarskim ratovima i ostalim srednjovjekovnim temama u nadi da će uspjeti kao pisac. To ga je i dovelo u Montsegur. Vjerovao je da su Katari iz Montsegura bili čuvari tajnog znanja zasnovanog na obožavanju Svetog Grala. Da bi se Europa oslobodila svoje povijesti nasilja i progona, tajna tradicija Grala morala se ponovno otkriti. On, Otto Rahn, odlučio je to i napraviti. Njegovo nadahnuće i njegova Biblija bio je Parzival Wolframa von Eschenbacha. Njegov prijatelj, švicarac, Paul Ledame, prisjeća se njegovog entuzijazma. Rekao je da se u njemu nalazi ključ cijele zapadnjačke civilizacije. Njegova tajna poruka, ako se ispravno protumači, mogla bi zauvijek ujediniti Europu, stvoriti potpunu političku jednakost nad kojom bi vladala jedna jedina religija, tolerantna, ekumenska, koja obuhvaća sve druge, religija Katara, originalno kršćanstvo Grala. Otto je bio uvjeren da je Wolframov Sveti Gral doista postojao i da su ga Katari čuvali u Montseguru. Vjerovao je da je, kada ih je inkvizicija uništila 1244. nekoliko čuvara Grala uspjelo pobjeći i sakriti ga u spilje ispod tvrđave. Otto je nastavio Parzivalovu misiju iscjeljivanja Europe, koja je poput kraljevstva kralja ribara bila opustošena i slomljenog duha. Thank you.
Proveo je tjedne i tjedne u golemim spiljama Savarteza u podnožju Pirineja, nadajući se da će u njima pronaći tragove Katara i religije Grala. Bio je siguran da ih je pronašao u znakovima i grafitima koji su prekrivali zidove spilja. Dane i noći na Pirinejima proveo je mahnito tražeći Sveti Gral, koji će iscijeliti i iskupiti njegov razrušen svijet. Nakon mjeseci istraživanja u Južnoj Francuskoj, Otto je nevoljko napustio Montsegur 1932. Još uvijek siromašan i opsjednut svojim istraživanjem, Otto je završio u Parizu, u kojem je zapisao svoja istraživanja. Knjigu je nazvao Pohod protiv Grala. Bio je to proizvod ljubavi. Uronio je u priče o Katarima, priče o Albigenskom pohodu. Uronio je u 12. i 13. stoljeća. Svoju tu povijest Otto Rahn zabilježio na vrlo čitak, tečan i slikovit način. Uspio je spojiti znanost i lijep stil pisanja. Knjiga je objavljena u Freiburgu u Njemačkoj 1933. godine. Otto je sve svoje nade polagao u tu knjigu. One su okrutno slomljene. Primjerci koje je uspio prodati nisu ni približno pokrili dugove. Vjerujem da se iz toga može zaključiti kako je Otto Rahn teško živio između 1932. i 1935. Živi u pansionima, vrlo skromno, nema nikakve redovite prihode. Tada nenadano dobiva poziv od nekog koga nije poznavao da dođe u Berlin. Tamo je osoba rekla da je zadivljena njegovom knjigom o Svetom Gralu i da želi saznati nešto više o toj temi. Uzbuđen, Otto je odjurio u Berlin da se upozna sa svojim tajanstvenim dobročiniteljem. U Prinz Albert Strasse broj 7 ljubazno ga je dočekao niski čovjek u crnoj uniformi. Rekao je da ga je zaintrigirala Otova knjiga o Svetom Gralu. Želio je Otu platiti da i dalje piše o toj temi. Niski čovjek bio je Heinrich Himmler, vođa SS-a, tvorac ideje o krajnjem rješenju, žučan rasist i homofob. Dvije godine ranije, 1933. Adolf Hitler zauzeo je Reichstag i Njemačku. Njegova nacionalsocijalistička partija postala je najbolje organiziran i najučinkovitiji politički stroj u Europi. Poniženom i osiromašenom narodu Njemačke činilo se da im nudi novi ponos i stvarnu mogućnost ekonomske i nacionalne obnove. U samom se srcu nacističke stranke nalazio SS, na čelu kojega je bio Heinrich Himmler. Trebali su biti duša nove Njemačke. Besprijekorni arijevski ratnici, čistoga tijela i duha. Njihov je zadatak bio reorganiziranje kulturnog života Njemačke oko doktrina rasne čistoće. Problem je u sljedećem. Kako zaustaviti propadanje rase? Treba li osnovati red, novo bratstvo Templara oko Svetog Grala čiste krvi? Adolf Hitler.
Bilo je okultista koji su vjerovali u nacizam, koji su mislili da je Graal nekoć pripadao arijevskoj rasi, ali da su ga izgubili zbog rasnog miješanja. Kada bi ga vratili, magične moći Graala ponovno bi bile njihove. Himmler je fanatično vjerovao u mistiku Graala. Otišao je tako daleko da je dao obnoviti srednjovjekovni dvorac u Wevelsburgu, u kojemu su se vođe SS-a trebale sastajati oko okruglog stola, kao vitezovi iz davnina. Vjerovao je da nacizam nije samo još jedna politička stranka, već mistična potraga za sudbinom dugo potlačivanog naroda Njemačke. Zašto je Graal zanimao Himmlera? Naravno, zato što se radi o predmetu moći, poput svetog koplja koje je probalo Krista. Na scenu stupa mladi Otto Rahn, koji istražuje pitanja Katara i Graala. Izgledalo je da mu je sam Bog poslao mogućnost da unovači i zaposli kućnog intelektualca koji se bavi upravo tim temama. Otto nije znao gotovo ništa o nacistima i SS-u. Bila je to 1935. Sve što je znao bilo je da se Njemačka od depresije oporavlja zadivljujućom brzinom i da mu se napokon daje priznanje za njegov rad. Prihvatio je Himmlerovu ponudu. U prvih je nekoliko mjeseci bio presretan. Prvi je put u životu bio bogat. Ali malo pomalo počeo je osjećati nelagodu. Postalo mu je jasno da njegovi novi gospodari od njega traže nešto više u zamjenu za svoju velikodušnost. Željeli su da napiše novu knjigu o Svetom Graalu do proljeća 1937. pa još jednu do 1939. Dali su mu na znanje točno kakve zamisli trebao promicati u svojim knjigama. Kako se približavao prvi rok, Paul Ledam primio je zabrinjavajuću poruku. Napisao sam puno toga samo da bih im udovoljio, rekao mi je. Stidim se, ali što drugo mogu učiniti? Posjeduju me. Njihov sam rob. Otto već predobro upoznao nacističku stranku. Kontrolirala je svaki aspekt života nacije i Otovog života. U ljeto 1936. Otto se u Berlinu sastao sa svojim starim prijateljem Paulom Ledamom. Paul Ledam šeta Gewurzandamom. Nenadano ugleda poznati lik, Otta Rahna u uniformi SS-a. Prije pozdrava pita: Otto, zašto nosiš tu uniformu? Otto Rahn pogleda oko sebe, očito posramljen, i odgovara: Paul, moram jesti. Iako sam nekoliko godina izbivao iz Njemačke, vjerujem da sam i predobro upoznat s političkim smjerom i ciljevima, u smislu viđenja i shvaćanja svijeta Njemačke nacional-socijalističke stranke. Napisao sam knjigu i članke koji, nadam se, predstavljaju baštinu nacističkih misli. Potpis Otto Rahn. Parcifalova pogreška kada je prvi put ugledao Graal bila je ta što nije pitao komu Graal služi. U svojim knjigama, koje je Himmler obožavao čitati, ni Otto nije postavio to pitanje.
Jednom je bio na Parcifalovom tragu. Htio je iscijeliti i iskupiti svoju zemlju. Žudio je za Gralom i njegovim mističnim obećanjima. Jer Gral je bio plod blagoslovljenosti, takvog obilja dobrote svijeta da su njegovi ushiti bili vrlo slični onomu što nam govore o Kraljevstvu nebeskom. Otova potraga nije vodila u raj. Oto se počeo opijati, a i glasine o njegovoj homoseksualnosti počele su kružiti SS-om. U rujnu 1937. za kaznu je 4 mjeseca morao biti SS stražar u jednom od logora. Logor se zvao Dachau. U Dachau je Otto napokon shvatio da je sklopio pakt s vragom. Logor je bio pun intelektualaca, židova i homoseksualaca. Otto je osmislio očajnički plan da se spasi. On 17. June, he writes. 17. lipnja Himmleru piše da je našao svoju buduću suprugu, da je razvedena, da ima 4,5-godišnjeg plavokosog dječačića. Naravno, to mu je kod Himmlera priskrbilo pozitivne bodove. Razlog zbog kojeg je izmislio taj brak bio je taj da ukloni i posljednju sumnju da je Otto Rahn nepouzdan jer je možda homoseksualac. Otov plan se izjalovio. U prosincu 1938. još se više zamjerio Himmleru kada mu je rekao da je vjenčanje otkazano. Otto je napokon shvatio da više ne može živjeti u laži. Nažalost, moram vas zamoliti da intervenirate kod vođe SS-a da me bez odlaganja oslobodi službe u SS-u. Razlozi zbog kojih sam donio ovu odluku tako su ozbiljne naravi da vam ih mogu priopćiti jedino usmenim putem. Potpis Otto Rahn. Možemo samo pogađati koji su bili ti tako ozbiljni razlozi koje im je priopćio. Je li im rekao istinu? Što god da im je rekao, nije im se svidjelo. Otto Rahn je posjetio svoje prijatelje u Dortmundu posve izbezumljen. Pred jednim od svojih starih urednika izjavio je da je dobio jednostavan izbor. Mogao je ili provesti ostatak života u koncentracionom logoru, ali ovaj put kao zatvorenik, ili časno počiniti samoubojstvo. Ožujka 1939. na dan na koji su njemačke trupe okupirale Čehoslovačku. Otto je viđen kako sam odlazi u planine u blizini Kufsteina u Bavarskoj. Sanjao o držanju Grala i oslobađanju njegove moći i iscjeljenja na korist cijeloga svijeta.
Stanovnici Kufštajna sljedećeg su dana pronašli Ota zamrznutog u snijegu, a pored njega su ležale dvije male prazne bočice za lijekove. SS je objavio izjavu da je poginuo u planinarskoj nesreći. Od tada su mitovi o Otu Ranu, poput mitova o Gralu, počeli rasti. Bilo je onih koji su vjerovali da uopće nije umro, već da je promijenio ime, ostao u SS-u i nastavio tražiti Gral. Neki su mislili i da ga je pronašao. Istina o Otovom životu postala je jednako neuhvatljiva kao i Gral. I jedna i druga nalaze se negdje između stvarnog užasa i božanskog nadahnuća. Upon a deep pillar, na debelom je jastuku nosila savršenstvo raja. Predmet zvan Gral, koji nadmašuje sve zemaljsko savršenstvo. Tekst čitao Krunoslav Belko. Tonska obrada Ater Studio. Produkcija Duplikato.